A jedan od onih koji će sigurno predano i odgovorno raditi na ispunjenju naših obećanja jeste nosilac liste SDP-a Jablanica za općinsko vijeće, drug Emir Šukman. Poštovane sugrađanke i sugrađani, ako je aplauz značio podršku mojim kolegama i meni, na tome puno vam hvala. Vaša podrška puno nam znači, jer stvarno lijepo je vidjeti da nismo sami u borbi koju smo poveli protiv neprijatelja. A danas je naš neprijatelj siromaštvo i nepravda. Mi znamo u što smo se upustili. Znamo da će ova borba biti teška i dugotrajna. Znamo jer neprijatelj je jak i on se uvukao duboko u naše živote. I borba će biti teška jer naš neprijatelj nije sam. On ima i svoje saveznike. I to one kojima ovako stanje odgovara. Jer vjerovali ili ne, nije baš svima u interesu da se siromaštvo i nepravda iskorijeni. Neki baš iz siromaštva svojih komšija crpe svoju snagu. Jer koliko su oni snažni, toliko koliko uspiju osiromašiti i obespraviti sve oko sebe. I to je ta snaga koja se krije iza njihove parole kojom nas ovih dana umoraju. I to je ta snaga. Znači par familija koja krčme državne pare i gospodare ovom čaršijom. A ja ih pitam, gdje je bila ta snaga kad je trebalo pokazati pamet i pokrenuti naša posrnula preduzeća, zaposliti ljude? Gdje je bila ta snaga kada je trebalo hrabro stati u radnike i biti uz njih kad ih tuku? Izgleda da je sva njihova snaga u mahalskom mudrovanju i spletkarenju od kojeg samo oni imaju korist. Svjesni su oni da su iznevjerili. Pokrenuli su leđa radnicima, svojim sugrađanima, prijateljima, rođacima. Onda kad im je bilo teško, najteže. I znaju da im slijedi kazna. A najveća kazna će im biti pobjeda SDP-a. Znaju da jedino SDP ima snagu da ih pošalje tamo gdje im je davno bilo mjesto. Pa su se malo i prepali. Malo se prepali. I zato su ovih dana pokrenuli hajku. To veliku hajku. Vidite, zajedno sa svojim priljepcima blate nas, lažu, optužuju za sve i svašta. A najviše nam zamjeraju to što smo stali uz radnike naših firmi. To nam ne mogu oprostiti. I ako je to naš najveći grijeh, s ponosom ga primamo na sebe i obećajemo da ćemo i dalje tako griješiti. I da ćemo uvijek biti uz naše sugrađane, uvijek, ma sviđali se to kome ili ne. Jer mi ne možemo drugačije. To je u našoj krvi. To je u našim idejama. Borba za bolji život svakog pravednog čovjeka, to jeste SDP. Svjesni smo da pobjeda na izborima znači preuzimanje tereta odgovornosti. Zato smo se angažovali i napravili program koji će naš grad izdići iz sivila prosječnosti i okrenuti ga putem općeg napretka. Taj program rezultat je rada naših eksperata iz raznih oblasti. A njegova suština je u tome da omogući pametan i održiv razvoj naše općine, gdje će na prvom mjestu biti običan čovjek i njegove potrebe. Tu sam odrastao, tu živim i sve moje je tu. I preci i potomci. Ja vrlo dobro znam naše ljude. Znam da smo mi vrijedni i pošteni ljudi velikog srca i tople duše, koje svako ko im dođe u kuću primaju kao najrođenijeg. I ovih dana dolazit će vam u kuće raznorazni tipovi. Nuditi sve i svašta, obećavati med i mlijeko, govorit će kako će od oktobra oni biti bolji, pametniji i kako će se boriti samo za vas. Ne dajte da vas prevare, da iskoriste vašu dobrotu i da nam se još 4 godine natovare na grbaču. Izbori neće nikoga promijeniti. Ko je bio lopov, ostaće lopov, to se ne mijenja. A ko je bio pošten, ostaće pošten. Zato, sugrađani, nemojte slušati šta govore, već gledajte ko govori. Vjerujte ljudima koji žive isti život kao vi, koji će vas razumjeti i koji će opravdati vaše povjerenje. Ja vam garantujem za ove ljude koji stoji iza mene da su svi odreda čestiti, vrijedni i stručni za posao koji nam predstoji. I pozivam vas da nas podržite jer Jablanica sa nama sigurno ide naprijed!